Evo, u završnoj su fazi priprema i organizacije 16. izdanja Dobro World Cup svjetskog kupa u muškoj i ženskoj sportskoj gimnastici koji će se održati opet u Osijeku u dvorani Gradski vrt 12. i 13. lipnja, finalni dani. Naravno, cijeli taj tjedan bit će tjedan gimnastike u Hrvatskoj, tjedan gimnastike u Osijeku. Ove godine drago mi je da mogu reći da je svjetski kup u ovom olimpijskom ciklusu ušao u najvišu razinu kvalifikacijskog svjetskog kupa za olimpijske igre, što je doprinijelo i tome da imamo rekordan broj zemalja, rekordan broj sudionika, ne samo za Hrvatsku, nego generalno od svih svjetskih kupova u seriji ove godine. Očekujemo oko 35 zemalja, preko 150 sportaša iz cijelog svijeta, čak 7 olimpijskih medaljaša sa olimpijskih igara u Parizu, tako da očekujemo veliki gimnastički spektakl i ove godine, kao i svake godine, donosimo neke inovacije, pa ćemo tako, evo, ove godine planiramo da se natjecanje održi i sprave, da se postave na gimnastički podij, što će dati još veću i bolju vidljivost i bolju produkciju za cijelo natjecanje. Planiramo uvesti Athlete Lounge, da se sportaši bolje osjećaju, veliki, jedan od najvećih kids cornera, tako da sva publika koja dođe gledati i uživati u gimnastici obiteljski imaju priliku sa svojom djecom krenuti u prve gimnastičke korake. Ispred dvorane Gradski vrt biti će prezentacija nove grane gimnastike, a to je parkour, gdje će najbolji parkour sportaši iz Hrvatske prezentirati i omogućiti svima koji žele da probaju tu novu granu gimnastike. I sve u svemu jedan veliki spektakl gimnastički. Veselimo se toj organizaciji i vjerujemo da će i ove godine, kao i svake godine do sada, osječka publika iz cijele Slavonije, iz cijele Hrvatske opet doći, napuniti tribine, stvoriti vrhunsku atmosferu kao i uvijek i naravno da će uživati u nastupima svih sportaša, pogotovo hrvatskih predstavnika koji će biti predvođeni našim najboljim gimnastičarima Tinom Srbićem, Aurelom Benovićem, ali i u ženskoj sportskoj gimnastici ćemo imati predstavnike, tako da očekujemo jedan lijepi gimnastički vikend u Osijeku 12. i 13. travnja. Dođite, navijajte i uživajte u gimnastici.